Evo me na Bjelske Kruševice i sad ću napraviti krug sa fotoaparatom da vidite što se sve od ozgor može vidjeti. Lijep je dan. Idila kao uvijek. Mjesto za opuštanje. Evo dolje je Tivat, aerodrom. Ispod mene je Bijela. Preko je tamo Luštica. Ovdje dolje je zaseo Kvala. Evo tu su kuće. Selo Kruševici, Bijela. Kalimoš tamo. I ponovo se vraćam ovdje na isti kadar. Svima preporučujem da dođu da se opuste ovdje.